Ljeto je završilo, kvart priča je završila i ponovno se nalazim na početku na neki način. Par dana, 23.9. kanal slavi 6. rođendan, znači 6 punih godina snimam za YouTube. Osim toga kreće jedna nova faza u mom životu, malo više o tome ćete uskoro saznat. Ali kroz jedno mjesec dana će mi se život dosta promijeniti, a samim time će se dosta promijeniti sadržaj na kanalu. Puno ljudi su na ovom kanalu zbog kvart priča i nadam se da će ostati da svjedoče ovoj novoj fazi. I desit će se jedna velika promjena, a to je da I'm gonna speak in English soon and I'm gonna start speaking in English pretty much exclusively. So yeah, I'm sure a lot of Croatians will be repelled by it and I'm sure they're gonna deem it as pretentious, but that's the right thing to do, or at least I think it's the right thing to do at this moment. Bio sam na jedrenju dva puta ovo ljeto i jedrenje je magično i na jedrenju je svaki dan poseban i svaki trenutak je poseban i fakat imaš osjećaj da se te stvari više nikad neće ponoviti, nikad taj zalazak neće biti isti, nikad ti ljudi s kojima si neće biti isti. Makar bili oni isti ti ljudi, ali opet neće biti u toj fazi života. Svaki vjetar, svaki val je poseban i nikad se neće ponovno vratiti. Ali onda skužiš, tak je uvijek. Samo kad nisi uvijek na jedrilici. Uglavnom, to je to. Ništa, kreće, dosta je. Jedna stvar je jasna, ne znam točno šta ću raditi, ali znam da ću raditi vlogove. Uz to što ću druge stvari raditi za YouTube. A možda će vlogovi postati ta jedna stvar koju ću raditi. Ili će to nešto što se za sad naziva vlogovi pretvoriti u nešto drugo, ne znam. Ali jako sam uzbuđen i ovaj kanal je zanimljiv dio mene. To je to. Nadam se da vas moj zaštopani nos nije previše omeo. Ništa, vidimo se. See you soon. Thank you very much. Peace out.